Osvrnut ću se samo kratko na modus operandi vladajućih, točnije na način na koji ključne zakone guraju u saborsku proceduru. Primjerice, prošli petak se raspravljalo o dugoročno možda najvažnijem zakonu za razvoj Hrvatske, a to je zakon o visokom školstvu i znanosti. Stavili su ga na brzinu na dnevni red tog tjedna i to u petak u poslijepodnevnim satima. Nakon glasovanja, kada su daleko i mediji, kada su daleko oči javnosti, dobar dio zastupnika. Dan ranije nagurali su u Sabor ovu priču oko promjene Ustava. To je krajnje neozbiljan i podcjenjivački odnos prema Ustavu. To se ne radi tako. Odgovarajući danas na naše replike i pitanja o tome zašto su to na takav način pokušavaju očito prošvercati, na brzinu, govorili su pa kao ovome se govori već mjesecima i tako dalje, ali zašto onda nisu na vrijeme to stavili tjednima prije na dnevni red pa da se pripreme kako spada i zastupnici i mediji i zainteresirana javnost. Podsjetit ću da smo mi s indignacijom odbili poziv HDZ-a na razgovore o ustavnim promjenama po pitanju referenduma, zato što je taj poziv došao kratko nakon što je brutalno pokraden referendum i pogažena volja 400.000 građana. Odlukom politički iskadroviranog Ustavnog suda, koji je dao jedno potpuno nemušto objašnjenje zašto su pitanja, pogotovo ono o promjeni Ustava. On je u biti rekao da je pitanje ustavno, ali javnost je možda dovedena u zabludu, dakle jedna misaona potpuno nepronična akrobacija. De facto politička volja vladajućih preko Ustavnog suda blokirala je mogućnost iskazivanja volje građana. I sad u takvom trenutku oni nas zovu na razgovore o promjeni zakonskog okvira i ustavnog oko referenduma. Iskoristio sam bio jednu animalnu metaforu, to bi bilo kao da vas lisica, nakon što je poklala i pojela kokošinjac, vas kokice iz drugog poziva na razgovor o modalitetima bolje zaštite peradi, koje lisica osmišljava i predlaže. Naravno da smo to odbili, ali žalosno je što je nekoliko gusaka koji su dojučer bili u oporbi zalutalo očito u magli, 2, 3 patka, 1 puran, izvršivši time političko samoubojstvo. Čestitao sam malo prije gospodinu Bošnjakoviću u replici jer HDZ je već ostvario solidnu političku pobjedu jer je uspio teško iskompromitirati dio oporbe koji je dao svoje potpise za ovakav prijedlog. Iz redova tog dijela nekadašnje oporbe čuli smo nemušto objašnjenje kao oni su time samo htjeli da se stvar stavi na raspravu. Ali za to nije bilo nužno 92 potpisa. Dovoljno je bilo 76 ili 77 koliko ima vladajuća većina. Tako da ćete za dalje objašnjenje morati pitati njih. Što će se dogoditi, dokle će ići ova politička trgovina, hoće li ove guske zalutale u magli uz možda neke druge koji će im se priključiti, hoće li njihova računica biti da vrijedi istrgovati tko zna zbog čega s HDZ-om i napraviti ove izmjene koje de facto onemogućuju iskazivanje referendumske volje građana Republike Hrvatske izravno se kose sa člankom 1 Hrvatskog ustava koji kaže da vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu, ili će procijeniti da im je u vrlo nestabilnoj situaciji gdje su mogući prijevremeni izbor i ipak preopasno i prekompromitirajuće u očima građana šurovati na takav način s HDZ-om, to trebate pitati njih. Ali ponavljam, tom dijelu oporbe koji je pristao na ovu igru je politička šteta već učinjena, no mi s tim nemamo ništa jer smo se u startu jasno postavili prema ovom pokušaju HDZ-a i vladajuće većine.